lijepo zvuče zagrebački solisti ili tu čelos, znamo. Ali ovako zvuče zajedno. Iako ih je publika već upoznala na dva zajednička koncerta u Lisinskom, pred njima je europski izazov, dvije velike turneje. U prvom dijelu koncerta ćemo svirati znači naš novi album, to je album filmske muzike, a u drugom dijelu rock and roll. A ovo će biti jedna poseban doživljaj, jer po prvi puta uzimamo ljude, naše ljude. Made in Croatia tour. Izvodili smo neke aranžmane za gudače od sjajnih hitova od Beatlesa. Dogodilo bi se još nešto drugo, ali baš da rock and roll pravi, Beatlesi to ne. A klavijature su tu da podebljaju sve skupa ako neko zapne sa violinom, da uskoči. Turneja je podijeljena u dva dijela, u ljetni i u zimski dio. Dakle, 25. kreće ljetna turneja i ona obuhvaća 4 grada u Italiji. Počinje u Rimu, a završava u Bukureštu. Vozit će se velikim autobusom, a član posade je i kuhar. Do tad će tišinu Markova trga zamijeniti glazbena čarolija s njihovih proba.